bez majke, bez muža. Da mogu nešto bi napravili. Predstavljeni, kako ti oni sad gledali? Srdačan pozdrav u ime kazališta Gavella i kazališta Ulysses. Prva zajednička naša velika suradnja, na sreću mislim da nije zadnja. Ću dati da vas pozdravim, Rade Šerbedžija. Šta da kažem, ovako bih rekao ja, kako je to smiješno svake godine imati pres konferenciju, objašnjavati smisao svog posla, objašnjavati zadatak umjetnika današnjem vremenu, današnjem svijetu. Pa ipak sa zadovoljstvom moram da kažem osnovnu stvar. Sa zadovoljstvom moram reći da radimo Bertola Brehta. Čovjeka koji je od Šekspira, Molijera, Čehova, najveći, ne samo kazališni pisac, nego i reformator kazališta. Revolucionar u kazalištu. I to kad kažem tu riječ revolucionar u kazalištu, od jedan put razmišljamo sljedeće. O njegovoj rečenici, legendarnoj, koju sam često citirao u svom životu, baveći se umjetnošću. U jednoj pjesmi kaže Bertolt Brecht, zaista živimo u teškim vremenima. Kuknjava je normalna stvar čovjeka koji živi ovaj život, pa i u najsretnijim vremenima. Ali Bertolt Brecht govori tu rečenicu u predvorju, u predigri Drugog svjetskog rata. Govori rečenicu kao čovjek zamišljen i zabrinut nad sudbinom planete u kojoj živi, nad sudbinom svijeta i civilizacije. Imao je pravo, ta teška vremena su eskalirala najvećom katastrofom koje je čovječanstvo do tada spoznalo Drugim svjetskim ratom. Zaboravljamo te stvari. Zaboravljamo činjenicu da su milioni i milioni nedužnih ljudi poginuli i stradali. Nikada u mom životu, već sam nabrojio dosta godina, nikada ta rečenica u meni nije odjekivala, Brehtova rečenica odjekivala tako kao ovog časa. Mi zaista živimo u teškim i mračnim vremenima, cijeli ovaj svijet. Odjedan put nije bitno ni to u kojoj zemlji živiš. Više mi nisu bitni ni Srbi, ni Hrvati, ni Bosanci, Muslimani, Makedonci, Slovenci. Bitno mi je gledati taj užas tog rata koji se dešava ovdje u ovom času gdje mi sjedimo na ovoj konferenciji za štampu razmišljajući o našim probama, našim umjetničkim ciljevima, a jedno dijete strada nedužno potpuno ili gleda kao svjedok svojim nijemim očima, razorenu kuću u kojoj je živio, roditelji koji su poginuli, rođaci, sugrađani. Mi ne možemo, naravno kao umjetnici, ostati nijemi na te stvari. Mi smo uvijek se trudili, kazali smo Ulysses, biti, kako da kažem, društveno angažirani. Već smo radili Bertolt Brehta i to vrlo značajnu predstavu njegovom Uzbori pada Artura Uija. Govoreći o fašizmu, bila je prije 10 godina, je tako? Govoreći o pojavi fašizma ponovo u svijetu. I danas smo svjedoci upravo toga pojave fašizma u cijelome svijetu kao jedne najmračnije i najužasnije stvari. Neću dalje govoriti, reći ću samo da sam sretan i ponosan da radimo upravo Bertola Brehta ove godine. Jer što mi umjetnici možemo raditi, ne samo umjetnici, nećemo da razmišljamo nama umjetnicima. Što mi ljudi, pomalo su svako sa svojim imenom i prezimenom, imamo raditi. Trebamo graditi
bolji svijet. Na najminimalnijim, najmanjim potezima trebamo graditi bolji svijet. I zato vas pozdravljam sve i želim ovu uspješnu predstavu svima vama, svima nama i pozdravljam vas sve skupa zajedno. Četi tu žanrovski, vrlo bih rekla kompleksno zapravo, može se igrati ovaj komad, jel da, kao jedan klasični muzikal. Ali mislim da smo si mi dali nekakav ono istraživački zadatak da odemo možda ne nekakvim utabanim stazama, ali negde dalje i tražimo neku formu gde ćemo na jedan način koji će biti i duhovit, i lud, i zabavan, a opet imati tu Brehtovu, brehtijansku oštricu, jel da,